zapravo u zadnje 4 godine upravo to napravi. Predani rad, dostojanstvo i novi kriteriji, odnosno novi standardi i u SDP-u i u hrvatskoj politici. Novi standardi inkluzivnosti, jer smo se trudili uključiti sve, bez obzira na razliku u mišljenju. Usudili smo se i uključivali različite ideje, programe, čak i različite stranke na platformi Ljevice za Hrvatsku. Novi standard kad je u pitanju ravnopravnost, jer po prvi puta je jednak broj muškaraca i žena i u Hrvatskom saboru i u Europskom parlamentu. Možemo ostvariti, moramo se mijenjati. A ta promjena počinje već večeras. Već večeras prestaje biti bitno tko je za koga glasao. Već večeras prestaje biti bitno tko je koga podržavao. Od večeras mi smo jedan SDP. SDP koji radi za bolju budućnost Hrvatske. SDP kojeg zanima samo solidarnost, pravda, jednakost i sloboda.